Dobro večer, poštovani gledatelji. Evo, kao što vidite još na emisiji Zodijak, večeras imamo specijalno iznenađenje, specijalnu gošću iz Bugarske. Gospođa Ani, dobro večer. Dobar večer. Gospođa Ani je, draga gospodo, jedna izuzetna ezoteričarka, osoba koju poznajem dugo vremena i uspio sam je zaista na jedvite jade dovesti na Z1 televiziju. Samo zbog vas, jer morate znati da gospođa Ani večeras radi izuzetan ritual. Ona inače, da, razumije hrvatski. Da. Zdravejte, dobar večer. Kazvam se Ani i tozi večer ще odgovarjam на всички ваши въпроси и ще правя ритуал за пари. Ако има отрицателна енергия, ще изгори. И така. Da, znači trebate doći na 064-607-070, reći svoje naravno ime, datum, rođenja i mjesto i ona će u tom slučaju gospođa napraviti ritual za novac, ukoliko naravno trebate određeno pospješenje situacije u novcima, obzirom da ona radi poseban ritual. Dakako, da isto tako eliminira negativne energije, zato tu i jesu određene figure crne boje koje simboliziraju negativne energije. Ali, gospodo, shvatite da morate na 064-607-070 dolaziti i jednostavno dakle, spriječiti sve nedaće koje imate. Inače, gospođa Ani u Bugarskoj djeluje dugo godina i nju zaista traže i van granica Bugarske i u Turskoj također, i u Rumuniji šire. Ali evo, ja sam je uspio dovesti tu. Gledajte, gospodo, vrlo je jaka. Mogu vam reći da sam osobno zatečen nekim njenim ritualima koje inače radi. Ona inače radi mnoge rituale, ali večeras je spremila ovaj ritual za novac, obzirom naravno da mnogima, a svima nama trebaju naravno novci za plaćanje određenih obaveza. Međutim, kao što vidite da vas ne zbuni, znači tu imamo jednu zmiju. Ta zmija inače simbolizira godinu vodene zmije koja je bitna za novac između ostaloga. Mi se nalazimo u godini vodene zmije. Da. I ove zelene svijeće se inače koriste u ritualu, znači za privlačenje novca. Tako da, u stvari, vi nemate što čekati, nego nazvati, naravno pitati što vas zanima, jer će Ani pogledati, odnosno vidjeti ako imate određenu negativnu energiju i ona će eliminirati također i tu energiju. Dakako da možete postaviti i druga pitanja, ja ću njoj jednostavno prevesti, ali ona razumije, kao što sam rekao, hrvatski, znači nije problem, ja ću naravno joj pomoći, zato jesam tu, a vi imate priliku zaista dolaziti jedan za drugim. Jer gledajte, opet kažem, znači izuzetna je u tim ritualima i poznata je van granica Bugarske. A vi dobro znate da je Bugarska inače na Balkanu kolijevka tih magijskih pozitivnih radnji. Jer gledajte, iz prostora Bugarske, odnosno tog bazena Crnog mora, Bugarske, Rumunjske i tako dalje, se inače šire ti razni utjecaji koji su došli naravno i do nas. I vi htjeli ne htjeli imate priliku i znate vrlo dobro, gospodo, da možete biti pod djelovanjem određenih negativnih sila. Ali zato sam ja donio Ani večeras kao pojačanje, znači osobu koja će to na jedan stručan način, kako se inače u Bugarskoj radi, eliminirati te negativne energije. Jesu li to uroci? Jesu li to neki nagazi, nabačaji? Sasvim sve jedno. Ali isto tako imate priliku, naravno, i pospješiti svoju novčanu situaciju, jer večeras definitivno težište emisije je i ritual za novac. Zato idemo, gospodo, jedan za drugim i dolazite na 064-607-070, jer Ani u stvari radi ritual za novac, najbolji ritual koji u Bugarskoj, a i u drugim državama, zaista djeluje. Ja sam se u to uvjerio. Dakle, ja vam ozbiljno govorim, imate priliku pospješiti svoju financijsku situaciju, ali morate doći, naravno, do nas. Nema vam druge. Šta od vas treba, Ani? Ani treba od vas datum rođenja i ime. Evo, netko je već stigao. Želim vam dobro večer. Dobar večer. Dobre večer. Zdravite. Izvolite, recite nam vaše ime i datum rođenja. Moje ime je Ljubica. Ljubica? 13. 8. 1960.
Odlično. 13. august 1960. Da. Ljubica. 60 Ljubica. Бих казала, че при нея тази година е нестабилна. Mm-hmm. Действително има нужда от пари, но около нея има много негативна енергия, причинена от нейни врагове, приятели, които са лицемерни. Затова тази госпожа не се чувства стабилно. Znači, kod vas postoji, vidi ona po datumu, negativna energija koja vam dolazi od određenih ljudi koji vam glume prijatelje. Sad će ona eliminirati te negativne ljude. Malo se koncentrirajte. Odlično, hoću. Благодаря ви. Ето сега тук ще изгоря отрицателната енергия, защото това е нашето астрално тяло. И когато има отрицателна енергия, тя се отразява на душата ни. А по този начин аз премахвам лошата енергия. Освобождавам тялото от всичко лошо и тук сега ще направя ритуала за парички. По този начин тя ще има пари. Няма да спечели от тотото, но каквото и да става, пари ще идват при нея. Znači, energija negativna je eliminirana, kroz sljedeće 3 sata će definitivno sve otići ovo negativno nakon rituala koji je napravljen i naravno radila vam je ritual za novac, za privlačenje novca koji će se obistiniti u sljedećim danima. Hvala vama. Evo, Ljubica, hvala još jednom. Gospodo, idemo dalje na 064-607070. Pazite, dakle, vi trebate znati da imate večeras jedinstvenu priliku, znači, dolaziti ovdje kako biste provjerili jeste li pod djelovanjem negativnih situacija, negativnih uroka, u konačnici ljudi koji vam to rade, ali molim vas, shvatite, imali ste prilike kod mene, dakle, vidjeti što su to uroci i tako dalje, ali Ani je večeras tu da vam na poseban način eliminira te uroke. Znači, molim vas, shvatite ovo vrlo ozbiljno, jer ja večeras neću eliminirati nikakve uroke, zato je tu kolegica Ani koja će vam to napraviti, a ja sam tu čisto da pomognem. Pazite, ali ne samo vezano za uroke, nego definitivno otklanjanje svih negativnih energija koje postoje. I zato morate shvatiti da imate priliku večeras u posebnoj noći, znači doći ovdje, danas ipak, dakle, noć sa prelaska srijede na četvrtak. Znači, imate priliku doći u dan Jupitera, vrlo moćne energije su na dijelu. Ani radi ritual za novac i vezano za godinu u kojoj se nalazimo, jer ovo je godina vodene zmije. Zato je ova preparirana zmija ovdje. Dobro večer vam želim. Dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, vaše ime. Vaše ciljeno ime i datum rođenja trebamo. Darko. Dobro, Darko. 28.7.71. 28. juni 71. Juli, pardon. 28. juli 71. Darko. Dobro. Darko, бих казала за Darko, че тази година му е много по-добра от предишната година, но трябва много да внимавате с вашите документи, защото има опасност да ви ги откраднат. Годините напред също са ви много добри, но понеже миналата година ви е била много трудна и тежка, просто имате нужда от пари. Затова сега ще изгоря застоя и объркания живот до сега, който е виновен да натрупа отрицателна енергия и ще направя ритуала за парички, защото ще има нужда точно от пари. И така. Evo, gospodin, napravljen je ritual, obzirom da vam je prošla godina bila dosta izazovna i morat ćete paziti, znači, vezano za dokumente. Ali, kako je napravila ritual, spriječeno, inače vidjela je po datumu rođenja da vam slijedi izgubljenje, znači gubljenje dokumenta, ali to je sad spriječeno. Znači, neće se to dogoditi. Napravljeno je vezano za pospješenje cijele sljedeće i ove godine, 2013. i sljedeće, i ritual za novac, kako bi vam se definitivno popravila novčana situacija. Evo. Hvala vam na pozivu. Sve najbolje želimo, a vi ostali, gospodo, idemo. Nemojte, molim vas, čekati. Vremena imamo, ali pazite, vrijeme ide. Vrijeme ide, vrijeme prolazi. Dobro večer vam želimo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Molim vas, vaše ime i datum rođenja.
Marta. Marta. Dobro. Da, Marta. Koga je rođena? Datum rođenja? 6.7. Uh-huh. 63. 6. juli 63. Da. Da. Evo samo malo. Тази госпожа е много хубава, но има много, как да кажа, отрицателна енергия. Хваща тя бързо уроки, защото визуално е красива и така създава много врагове около нея. Яко лепо изгледате, каже. Иначе доста сте привлачни, али и доста губите енергию. Така. И тази година трябва да внимава в работата, защото периода от рождения и ден до следващата година е нестабилен. Затова сега изгарям лошото от нея и ще направя ритуал за парички, защото годината не е стабилна за постоянна работа. И просто ще има нужда от пари. Dakle, godina u kojoj se nalazite 2013 je dosta nestabilna za vas trenutačno, ali je sad napravljen ritual kako bi se stabilizirala stvar vezana za posao koji radite, plus financijska situacija koja će se osjetno poboljšati kroz nekoliko tjedana od sada. Upravo je napravljen ritual i za novac. Hvala vam, Marta, na pozivu. Hvala i vama. Sve najbolje. Sve najbolje. Idemo, gospodo, na 064-607-070. Znači, jedan za drugim dolazite u studio. Sigurno bivate spojeni ovdje kod nas ili kod naših kolega. Kao što vidite, Miha je slobodna na kodu 499. Ona otvara Tot Tarot karte i naravno karte koje se zovu Dekameron, vezano za ljubav i naravno za ostala pitanja koja vas zanimaju. Tu je Astro Mama na kodu 300. Obavezno nju kontaktirajte vezano za astrologiju, da kako i za kristale. Jer morate znati da ako imate kristal, vi ste trajno zaštićeni od svih vrsta uroka, jer su kristali jedna vrsta srećonošaca. Lejla na kodu 434 također radi kristale. Ne zovite, dobit ćete je, slobodna je. Kao i Valentina na kodu 433. Pazite, Valentina je šaman, osoba koja vam može pomoći vezano i za ritual tibetanskog zvona. Znači, vezano za ritual poboljšanja i novčane i svih drugih situacija. Valentina na kodu 433. Tu je Mihaela sa ljubavnim tarotom na kodu 165. Znači, ne samo ljubavne, nego i bračne probleme, obiteljske, sve ono što se događa. Ali samo, dakle, u ovoj emisiji večeras je gospođa Ani sa nama ovdje, kao što vidite, i ima, oma je zauzimajte, s obzirom, kao što vidite, mi smo slobodni, znači na 064-607-070 dolazite kako biste pospješili vašu poslovnu situaciju, da vam se provjeri, Ani će provjeriti da li imate negativne energije, negativne ljude oko vas, da li vam neko radi nešto iza leđa. Otklonit će sve vrste negativnih energija. Ona će točno na osnovu vašeg datuma rođenja i imena vidjeti da li imate i tko vam to radi. Naravno, bit će eliminirani. Ove figure, ovih ljudi, crne boje, simboliziraju te negativne ljude oko vas. Ona također to radi sa ritualom vatre, a naravno ovdje vidite i ritual za novac koji se radi za poboljšanje novčane situacije. Gledajte, vi koji imate probleme ne samo isključivo na novac kao novac opipljivi, papirnati ili dakle kovani. Vi imate priliku ako imate poteškoća sa nekretninama, pokretninama, nekim vašim poslovima, znači sve što je vezano za dobitak. Želimo vam dobro večer. Dobro večer. Dobar večer. Izvolite vaše cijenjeno ime i naravno datum rođenja. Jura. Jura. A rođeni ste? A želi bi ja novac, ali od tebe majmone se ne može ništa dobiti. Idemo dalje. Dakle, gospodo, molim vas, malo se koncentrirajte, gledajte, ne možemo znači držati monologe, nego moramo odmah sprovesti dijalog, napraviti ritual za novac i koncentrirajte se, nemojte dakle čekati i nemojte gubiti vrijeme. 064-607-070. Dolazite, znači, jedan za drugim u studio. Sigurno bivate spojeni ovdje kod nas ili kod naših kolega. Kolega Vidovnjak Jan na kodu 300 je također slobodan.
Ani je slobodna, znači definitivno imate priliku, kao što sam rekao, doći kod najbolje bugarske zatrvičarke. Ona je inače i astrolog i vidovnja, da se razumijemo, Ani. Ali večeras je radi specijalni ritual, znači za novac, za eliminiranje negativnih energija. I isključivo i samo u ovoj emisiji to radi. Znači sutra i drugih dana nećete imati prilike vidjeti. Zato iskorištavajte ovu priliku, iskorištavajte ovu noć, iskorištavajte dakle ovaj trenutak, to je zbog vas. Naravno, da vi možete pitati i za vaše najmilije, da li je to brat, da li je to sestra, da li je to suprug, supruga, da li je to, ne znam, netko iz kuće, iz obitelji ili prijatelj, prijateljica, poznanik, suradnik, poslovni suradnik, poslovni partner, tako sve jedno, ali vi morate znati da večeras imate priliku pospješiti osjetno situaciju vezano za novac i za sve negativne stvari oko vas. Dakle, definitivno nemojte čekati jer je to u vašem interesu. Znači, čekamo vaše pozive, Ani je spremna, evo netko je već stigao u studio. Dobro večer! Dobro večer. Recite mi, može ovaj ritual za novac? Ritual za novac, datum rođenja vaš? 27.10.69. Vaše ciljno ime? Ime moje. Da. Gordana. Znači, oktobar 27. Da. 69. Бих казала на тази госпожа, че тази година точно ще й трябват пари, защото ще има проблеми и ангажименти с нейни близки, роднини, деца, където, госпожо, ще ви трябват много, много пари. Значи... Затова на моменти тя така малко е като отчаяна и несигурна. По този начин натрупва отрицателна енергия в нейната душа. Ето сега изгарям лоша енергия, да освобода нейната душа. А тук ще направя ритуала за парички, защото казах, че годината ще й трябва пари, а следващата година е много, много трудно. Evo, upravo je, dakle, eliminirala negativne energije, znači ljude koji su vas putavali vezano za razne poslove i napravila vam je ritual za novac, obzirom da je ova godina dobra, ali ste bili jednostavno spriječeni da bi se manifestirala pozitivnost, ali sada je upravo napravljen ritual i vi očekujete ozbiljne, pozitivne pomake nadalje. Hvala vam na pozivu. Vi ostali, gospodo, idemo na 064-607-070, znači jedan za drugim dolazite kod nas u studio. Dobro večer vam želim. Dobar večer. Halo, dobro večer. Vi ste u studiju, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Molim, vaše ime? Jasminka. Jasminka i datum Jasminka. Rođenja? 28.62. 20. august 1962. Da. 62. Što znači? 62. 20. august. Da, 20. август, разбрах. Този месец та жена е много, много чувствителна. Енергията в нейното тяло е малко по-слаба, защото бързо се изразходва. Доста емоционална и действително на нея ще й трябват парички. За следващите години напред ще има проблеми доста, свързани с нейния дом и близките й, и ще й трябва просто пари. Има негативна енергия, защото казах, че тя по рождение подвластна и на луната, и лесно ранима душа. По този начин натрупва лоши мисли в подсъзнанието и така прави отрицателна енергия. Затова много бързо се изморява и чувства често отпаднала. Точно проблема е негативната енергия. А парите, казах, ще и трябват, защото има проблеми в дома. И така. Znači, zbog ovih negativnih energija koji su vam upravo sada eliminirane, imate sad, znači, situaciju pozitivne, jer ste imali doma negativnu energiju i to je sada eliminirano trajno i naravno da je to sve skupa spriječavalo, naravno, i dotok novca. Sad je napravljen ritual za novac i vi očekujete ozbiljno poboljšanje kroz nekoliko dana. Hvala vam na pozivu.
Hvala vama. Sve najbolje, laku noć. A vi ostali, gospodo, idemo znači na 064-607-0701. Za drugim dolazite ovde. Gledajte, da se ne lažemo, gospodo, imate jedinstvenu priliku kod gospođe Ani, dakle, da vam se eliminiraju negativne energije. Ona to vidi. Ona je i vidovnjak i astrolog. Znači, dovoljno je datum rođenja vaš i vaše ime. Ne pitamo vas prezime. Znači, ime. I ona iz toga vidi, s obzirom da svaka, dakle, svako slovo imena ima i svoju, naravno, numeričku protuvrijednost. Ona kao astrolog to vidi i, naravno, kao vidovnjak. I odmah zna o čemu se radi. Na kraju uzme, naravno, simbol ovih, dakle, novčića ovdje, koji simboliziraju, znači, situaciju novčanu, da li vam je dobra, loša, srednja, nebitno. Ona će pospješiti. Znači, ako je loša, poništit će je. Ako je osrednja, popravit će je. A ako je dobra, bit će još i bolja. Znači, vi morate jednostavno poboljšavati situaciju vezano za novac i da kako eliminirati, naravno, negativne energije. Zato provjeravajte na 064-607-070. Katiđa je slobodna na kodu 185. Ona otvara ciganske karte. Možete kod nje provjeravati situaciju kakva vam je u životu i što vas je snašlo. Miha na kodu 499, ali da kako je ostali kolege na liniji Zodijak. Međutim, nemojte čekati, gospodo, jer ako budete čekali, situacija će se osjetno pogoršavati. Ja vam kažem, ako vi imate negativnu energiju, ako je vama neko radio negativnu energiju, ako ste vi žrtva nekih uroka, magijskih utjecaja itd., Ani će riješiti situaciju jer radi jedan vrlo moćan ritual sa crnom svijećom i figurama od crne boje koje simboliziraju te zle ljude oko vas. Znači, ona takako treba vaš poziv, vašu energiju, vašu koncentraciju, treba vaše ime, datum rođenja i na taj način će odmah vidjeti o čemu se radi. Znači, zapisat će taj datum rođenja vaš, zapisat će naravno vaše ime i napraviti ritual. Inače, ona, kao što sam već rekao na početku emisije, dolazi iz Bugarske, a u Bugarskoj su inače vrlo jaki rituali koji se definitivno, dakle, manifestiraju. Međutim, moram vam reći da je Ani definitivno najbolja. Pazite, ja sam dosta nju proučavao nekoliko godina i mogu vam reći da je izuzetno jaka. Moram vam i to reći da sam imao poprilično, dakle, peripetija da je dovedem s obzirom da je jako zauzeta. Međutim, uspjeli smo, znači uspio sam je dovesti, pristala je, obzirom da surađujemo i pristala je zbog vas, gospodo, jer sam rekao da u Hrvatskoj postoje ljudi koji zaista imaju ozbiljnih problema vezano za novac, vezano za određene negativne energije. I zato sam je donio kao veliko pojačanje. Ali vas upozoravam da je samo u ovoj emisiji večeras s nama i zato nemojte čekati. Znači, radi poseban ritual za uklanjanje negativnih energija. Svih. Ne samo uroka, ne samo nagaza, ne samo nabačaja, nego i negativnih ljudi i negativnih događanja. I onih događanja koje vam se mogu dogoditi, ona će ih vidjeti i eliminirat će, kao što je malo prije i gospodinu to napravila. Znači, ja vas upozoravam, nemojte gubiti vrijeme, nemojte da ne dođete večeras u studio i slobodno me prekidajte, odnosno nas prekidajte dok ja pričam, jer kao što uvijek kažem, nismo mi ovdje došli